želite li uspjeh u Letu 3 u finali, kako vam se sviđa njihova pjesma i izvedba? Nisam gledao, nisam bio pri televiziji, međutim, ja sam od uvijek navijao za sve hrvatske izvođače na međunarodnim natjecanjima, bilo koje vrste, sportske, glazbene, tako da je ovdje navijan za Let 3, definitivno. Možda nije izbor moje glazbe, ali želim uspjeh i da postignem što bolji rezultat. Bez obzira, znači, sviđala se meni ta vrsta muzike, glazbe ili ne, s tim da ovdje moram istaknuti, oni su, evo, prije svega performeri, to rade jako domišljato i možda s tom domišljatošću i ostvari rezultat. Ono što je meni osobno drago, mislim da su to na jedan dosta dobar satirični način dotakli se agresije Rusije na Ukrajinu, odnosno samog Putina, i tu imaju moju veliku, znači jedan moj veliki respekt na jednom hrabrom, duhovitom, mudrom provociranju najvećeg zločinca današnjice.